Pozdrav, ja sam Neo inspektor Luka i na današnjem pregledu imamo Kia Ceed iz 2020. godine sa prijeđenih 24.000 km. Vozilo nam dolazi sa 1.4 TGDI benzinskim motorom snage 103 kW. Vozilo je u super stanju, dolazi u prime paketu opreme. Prvi je vlasnik, trenutno kupljen u Hrvatskoj vozilo. I održavano je uredno. Vozilo ima tvorničku garanciju do 2027. godine. Tako da vozilo je stvarno uredno i stvarno u odličnoj opremi dolazi. Od opreme bih istaknuo stražne parkirne senzore, stražna parkirna kamera, stražna su LED svjetla, 18 solne aluminijske felge, zadnje gume su 42.1.19. godina, a prednje su nove 6. mjeseca. Imamo tu malo sitno oštećenje, sve ostalo je stvarno uredno. A sa prednje strane bih istaknuo prednja LED svjetla i prednja svjetla za magnet. Vozilo smo provjerili uređaje za debljinu laka. Sve do nekakve 150 do 200 mikrona je tvornički lak, iznad toga je naknadno lakirano. Gepek, klasični u ovom modelu vozila. Stražnja klupa očuvana maksimalno, ovdje nam je središnji naslon za ruku sa dva cup holdera. Djeljiva je stražnja klupa, a sa prednje strane sjedišta su podesiva po visini. Znači sjedišta, a na vozačnim vratima 4 elektronska podizača stakala. Ispred nas je multifunkcionalni kožni volan, automatski je mjenjač, vozilo ćemo sad i upaliti. Ovdje nam je dodirni ekran, dvozonski automatski klima uređaj i dva USB-A priključka. Da vam pokažem samo request kameru. Super stvar. Tempomat nam je tu sa desne strane volana. Ovdje imamo namještavanje line assista, sustav protiv proklizavanja i podešavanje tlaka u gumama. Vozilo smo provjerili dijagnostičkim uređajem, sve ok, nema nikakvih grešaka, tako da vozilo je uredno i bit će dostupno danas na Neosnoj stranici. Za mnoga zatražite probnu vožnju gdje će biti prisutan Neo inspektor sa vama, ako prođemo sve detaljno. Uz auto ide 12-mjesečno Neostra jamstvo, ali uz vozilo, kao što sam i napomenuo, ide tvorničko jamstvo još 3 godine. Vozilo, znači rezervirate za probnu vožnju, vozilo slobodno pa se vidimo.